Kako život nakon igračke karijere i nakon svih onih presuda koje su došle? Da, pa dobro je. Radim, imam firmu, ja i brat, znači obiteljski radimo. Aktivan sam još nogometaš u... Treća liga. Treća liga u Stupniku. Ti jedin mujčin po stare dane. Ne, dobro, okej. Okay. Jedin je još stariji od mene, ali evo, kažem, evo, tako, igram. Sad sam od 12. mjeseca si uzao pauzu jednu jer sam dobio novorođenče sad prošle godine, tako da pokušavam malo i poslovno i obiteljski to posložiti kako treba. Nemam vremena za sve. Ali nekako gledam da uvijek ostanem negdje blizu nogometa, tako vidjet ću u proteklo vrijeme gdje će mi se otvoriti. Gdje, u kojem smjeru će ići. Afera Offside je na neki način obilježila tvoj život? Pa je, to je jedna ovako recimo negativna epizoda u mom životu. Rekao si, sramim se toga i rekao sam svom starijem sinu sve. Je, rekao sam, njemu sam prvom sve rekao, objasnio sam u kakvim se uvjetima tada bilo i da sam izabrao jedno rješenje koje nije bilo u redu, nije bilo korektno, nije bilo fair play, ali tada kad niko, ni jedna instanca nas nije mogla zaštititi, mislim da je to pravo rješenje, ali nije, naravno nije. I rekao sam sebi da u svakom budućem razdoblju ću se boriti protiv toga i pogotovo odgajati moje dijete, a dobro, sad moje drugo dijete, da budu pošteni i marljivi. Što je sa presudom? Presuda je tu. Da, znam da je tu, ali što je sa realizacijom? Realizacija, čekam poziv za izvršenje kazne. Ja bi to odradio što prije da mogu nastaviti dalje život svoj kako sam si ga zamislio. I to je to. Jesu li prijatelji ostali uz tebe? Pa pravi jesu, da. Pravi jesu, ali ih mogu na prste jedne ruke nabrojiti. Mada, kažem, nekako sam i zahvalan za cijelu tu situaciju koja se dogodila. Malo ti se isfiltrira život. I naučiš neke vrijednosti životne koje sam tada vjerojatno zanemario, ali sad znam koji su mi prioriteti u životu i, kažem, sretan sam čovjek.